Cilj sastanka je da porazgovaramo sa našim poljoprivrednim proizvođačima o proizvodnji te aktivnostima i planu koji gradska uprava sprovodi u cilju izrade novih mjera podrške poljoprivrednoj proizvodnji na području našeg grada, rekao je Stevan Trivković, načelnik odjeljenja za poljoprivredu. I želimo da od strane naših poljoprivrednih proizvođača čujemo određene predloge, sugestije kako bi tim koji je formiran od strane gradonačelnika za izradu tog programa imao što kvalitetnije prijedloge kako bi mogli napraviti nacrt tog programa. Taj nacrt programa će ponovo biti na razmatranju sa našim poljoprivrednim proizvođačima i sa našim predstavnicima, znači zadružnog sektora, a sve u cilju da dobijemo što kvalitetnije mjere podrške u periodu, znači od 3 godine. Savo Bakajlić, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Sembjeri, ističe da u prošlosti nije bila dobra praksa po pitanju razgovora između gradonačelnika i njegovog stručnog tima sa predstavnicima Udruženja poljoprivrednika, te da se nada da će ovaj sastanak, iako su na njemu iznesene samo okvirne smjernice, biti stepenica više ka boljoj i kvalitetnijoj saradnji. Kao udruženje imala smo veliku opstrukciju u prošlom periodu, a evo sad trenutno nam se predlažu neke mjere u 3 godine gdje ćemo mi morati malo konkretizovati to. Ovaj danas bio okvirni sastanak i gradonačelnik je sam rekao da će to biti u narednom periodu mnogo češće, da jednostavno definišemo one stvari, da nam se ne desi kao prošla godina i sve ove ostale unazad gdje smo stvarno mi poljoprivredni proizvođači koji smo iz nekog realnog sektora bili ugroženi, pokradeni i na bilo koji način i stranački i bilo kako ga možete nazvati, znači smo bili u toj situaciji da ne možemo ovo više trpiti. Meni je drago i odazvat ćemo se na sve pozive i sve ovo danas što smo razgovarali, što ćemo i u narednom sad vremenskom periodu razgovarati, treba da ide na uštrb poljoprivrednih proizvođača, pogotovo onih ljudi koji se isključivo bave poljoprivrednom proizvodnjom. Gradonačelnik Petrović naglasio je da je današnji sastanak bio organizovan tako da se ukaže na postojeću problematiku, ali da se odmah iznalaze rješenja. On je također istakao da se nada da će sastanci ovakvog tipa postati praksa u gradskoj upravi. Petrović je također naglasio da će od sada sve podjele podsticaja biti javne i transparentne, kako se ne bi ponovila situacija od prošle godine, kao i da će 6% od budžeta koji bi trebao biti usvojen na Narodnoj skupštini grada biti odvojeno na poljoprivredu.